Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite Stisak, emisiju koju donosimo pregled tjednih događanja u kulturi. Idućih 20 minuta za vas smo pripremili zanimljive priče s nekih od najvažnijih kulturnih događanja u Dalmaciji te obradili neke od najzanimljivijih tema s dalmatinske kulturne scene. Ujedno najavljujemo događaje koji nam tek slijede. Ostanite u Stisak na mreži TV. Drama Hrvatskog narodnog kazališta Split premijerno izvela kultnu dramu Luigija Pirandela Šest lica traži autora. Predstavu režira Olja Lozica. Na premijeri je bila Antonija Klanac koja je ispipala bilo publike i kritike. Sada će nam se pridružiti još troje kolega koji će vam pokazati kako izgleda pripremljeni ulazak glumaca na scenu. Kao da su vesele djevojčice. Sada po didaskaliji piše da ulazi redatelj. I glumci se odlaze pripremiti za probu. U novoj sezoni na sceni Hrvatskog narodnog kazališta u Splitu nakon 15 godina našla se kultna predstava Luigija Pirandela, Šest lica traži autora. Predstava je privukla zavidan broj gledatelja koji su sa zanimanjem odgledali 80 minuta drame. Kroz čitavu ranju naglašava se kako ne postoji granice između zbilje i iluzije. To se stalno dvoji isprepleće. Jednako tako isprepliću se uloge glumaca i stvarnih ljudi. Stvarni ljudi glume sebe, a glumci glume stvarne ljude, tako pojačavajući tragiku njih. Sudbina. Pirandelov tekst, inače opsežan, znatno je reduciran, ali mu je zadržana bit, sudar iluzije i zbilje, a sve u korist iluzije. Avangardnom komadu talijanskog klasika Novo Ruho dala je nagrađivana redateljica Olja Lozica. Krenuli nismo u startu uopće razmišljali o tom da ćemo ga kratiti u tolikoj mjeri. Onda smo se suočili sa činjenicom da nam tekst zapravo, ako ga uzmemo integralno radimo, djelo je dosta staromodan i da će ga publika jako loše primiti. Onda smo otišli u rastvaranje drugih materijala, došli do njegovih scenarističkih verzija tog Šest lica koji traži autora, koje su bili jako interesantne jer je on to sve zamislio kao jedan oblik noćne more i nekog korog osjećanja koje on proživljava i prolazi. I to nam je način na koji on opisivao slike dalo da razmišljamo otvorilo neki putokaz. Tako da smo se odlučili ići u tom smjeru u suštini i samog Pirandela, a nas je odvelo u neku kazališnu verziju. Od prve do posljednje scene ne prestaje napetost, dojmljivost i iščekivanje. Uvjerljivi i složni glumci, od kojih treba posebno izdvojiti izuzetnu Petru Kovačić-Pavlinu u ulozi majke, odličnu Saru Ivelić u ulozi pastorke i Marijana Nejašmića-Banića u ulozi oca. Se osjećam lijepo, moram priznat. Već ima neko vrijeme da smo zapravo posao na neki način priveli kraju. Tako da danas je nekako trebalo samo izaći, pokazati to što smo napravili i ja sam poprilično zadovoljna. Još uvijek sam zapravo jednako uzbuđena zbog toga što i dalje nosim taj osjećaj odgovornosti. Zbilja sam beskrajno zahvalna na ukazanoj prilici. Nekako sam mislila da ko zna kad će se meni dogoditi da igram neku kao pravu dramsku ulogu, a sad baš imam osjećaj da je to bilo to, da sam igrala pravu ulogu u nekoj pravoj dramskoj predstavi. Eto, jako sam sretna i zahvalna i nekako sad sam čak pomalo i tužna jer je sve ovo gotovo, preogromno uzbuđenje me držalo sve ove dane. Eto, iskreno sam vam to rekla. Izuzetno zahtjevna uloga i meni je strašno drago da sam igrao ovu ulogu i zahvalio bi se naravno redateljici i cijelom autorskom timu što su mi povjerili ovako jedan težak zadatak. I evo, nadam se da sam nekako opravdao očekivanja. U ulozi sina i redatelja su Nikša Arčanin i Pere Ranović. Meni je najdraže kad mi dođu kolege, naročito evo pohvale prijateljima, studentima koji nas tu podržavaju, mislim i prijateljima, ma općenito evo publici vidim većinom pozitivne komentare. Predstava je, ta riječ ne svakidašnja, ali malo su ono podijeljeni komentari, ali ništa u nekakvim velikim srazmjerima i stvarno evo pozitivno. Zadovoljan sam baš kao i ostatak ekipe, glumačke i autorske. Mislim da smo napravili nešto zaista intrigantno i zanimljivo i nešto što bi moglo živjeti na sceni.
Mija Ćotić, Franjo Đaković i Zorana Kačić-Čatipović tumače glumce, dok je Filip Radoš jedini glumac srednje dobi u ovoj mladoj postavi u kojoj nitko nije stariji od 30 godina. Dobio žensku ulogu Madame Pace. Pa mene veseli, osim kao najstarijega, eto, zovu me svi na predstavi Dida, koji sam, kažu, mlad duhom, mene veseli ta splitska dica, splitska klasa, koja u svakom slučaju treba dati podršku u glumačkom i uopće u životu, tako da ih ne bi odmah ono sasjekli u početku. Mislim da je predstava neuobičajena, drugačija i mislim da može imati svoju publiku. Pogotovo kod mlađe publike, mislim da će neko naći neke zamjerke, gdje je tu Pirandello i šta ja znam, a gdje je uopće, gdje smo mi, gdje je čovjek, gdje je nestao čovjek, što kaže Bare ili šta ja znam. Tako da, meni se dopada, ja rado gledam sa strane koliko god mogu i dopada mi se ta energija mladih i šta ja znam. Pa ako nekoga treba i ono, i kritizirati, neka to bude ja, a nemojte na mlade. Ja sam barem tog stava. Uloge djevojčice i dječaka sjajno su odradili najmlađi na sceni, Petra Budimir i Roko Burmaz, koji su nam ispričali svoje dojmove te kako su se snašli po prvi put na kazališnim daskama. Je, prvi put mi je, ali malo mi je čudno što sam samo na zadnjoj sceni, ali nema veze, prvi put mi je pa... Jel očekuješ da će drugi put biti viša scena za tebe? Možda da. Tebi? Ja isto, meni je bila super sve, sve fantastično. Jeste imali tremu prije nastupa? Malo, ali ne ništa previše. I ja isto malo. Kako ste se riješili treme? Pa igrali smo se. Da. Koja je vaša uloga bila? Ajde ispričajte našim gledateljima koji nisu bili na predstavi. Ja sam bio dječak u pozadini koji je, ne znam kako bi to sad reka, mora umrit jer su ga upucali, a ti, Petra, reci sad. Ja sam bila djevojčica, njen gova sestra i ja sam isto trebala umrit, ne znam kako se to me zbunilo i trebala sam umrit. Je li vam bilo teško na proba? Ne, lega. Ste se zabavljali? Da. Iz prvoga smo obo sve riješili. Ono. I na kraju ste dobili veliki pljesak od publike. Da, i kilu čokolade. Jesu vam se svidili vaši kolege stariji glumci? Da. Da. Jako. Sara. Meni su nisu dragi. Redateljica je posebno pohvalila glumce koji su, kako istaknula, jako zdravi glumci koji nemaju kompleks veličine uloge. Krasna ekipa, sva redom. Jedna isto zanimljiva stvar, znači, ovo je komad u kojem imate praktički četiri jaka velika lica koja su nositelji toga. Neko bi rekao da je ostala ekipa s obzirom da funkcionira kroz slike u nekoj funkciji statista, a s druge strane to nije točno jer se radi o tome šta ljudi koliko osjećaju da doprinose cjelokupnosti predstave. I to je moguće samo sa vrlo zdravim glumcima koji mogu vidjeti čitavu predstavu i nemaju taj kompleks toga veličine uloge. Tako da je ovo apsolutno, mogu samo hvalospjev o čitavoj ekipi. Pa i o Filipu Radošu kao najstarijem, isto tako i dječaku i djevojčici koji su došli u zadnji tren, a nekako su ušli unutra, potpuno razumijevajući šta se događa i da su nekako ušli u taj svijet. Glumci su mahom pozdravili rad s Oljom Lozicom, zahvaljujući se na povjerenju, te smatraju kako su svojom generacijskom energijom uspjeli napraviti nešto intrigantno i zanimljivo što se ne viđa svaki dan na sceni. Nije bilo krasno svaki dan. Jedan jedini dan mi nije bilo krasno raditi, ali sam cijenila i taj dan u kojem mi je bilo jako teško. A sve ostale dane bilo mi je lijepo zbog toga što ta ekipa s kojom sam radila, to su mi sve kolege slash prijatelji, Olja Lozica, mislim, meni je krasno s njom raditi. Nekako mislim da ona kao redatelj izvlači zbilja mnoge, mnoge stvari koje u drugim okolnostima bi možda ostale unutar glumca i ne bi uspjele izaći van, tako da zbilja, ono, nemam šta reći osim pohvala. Pa bilo je doista iscrpno jer smo kompresirali zapravo cijeli proces u jedan mali vremenski okvir i zapravo to pitanje scenskog identiteta i razloga zašto smo mi tu na sceni gdje jesmo je zapravo aktualan kao i prije 100 godina, tako i danas, samo sa nekakvim drugim mehanizmima. Tako da smo mi sa svojih 20 i kusur godina morali zaista upregnuti ono sve snage što se kaže da eto dočaramo to nešto pirandelovsko. Tu je jako puno mojih kolega iz akademije, starijih što mlađih.
Imali smo jedan ogrom veliki proces, jako puno improvizacija i nekako smo se bacili, ono, kako se kaže, na glavu. Pa šta bude, bude. Sad ću ono najljepše pričat, ono, što je možda dosadno, ali tako je stvarno. Evo, Olja s kojom sam već radio, s kojom je, mi je sjajan taj potpis, taj kod, način rada koji je možda nekima nerazumljiv dok se radi ili dok se gleda, ali meni je stvarno potpuno razumljivo. Što čudnije, to meni razumljivije. Evo. A stvarno je, Pirandello je problematičan, mislim, to vrijeme možda bio aktualan, sad ne kažem da nije aktualan, nego baš je pitanje kako ga izvest da ostavi utisak taj koji, ne znam, koji treba, ovisno o konceptu. Poznata teatrologinja i kazališna kritičarka Nila Kuzmonić-Svete komentirala je kratko srž drame Šest lica traži autora. Mislim da je pametna redateljica Olja, da poučena radom na nevidljivom gradu, se potrudila da ova predstava u prvom redu ne bude dosadna. To je kao prvo. Kao drugo, postavlja se pitanje, osnovno pitanje, temeljno pitanje. Čemu danas, nakon bezmalo 100 godina od premijere, od praizvedbe i od nastanka drame, najglasovitije, da ne kažem ono ružno, taj čuvenije Pirandellova komada, postavljati tu dramu na repertoar. Naime, nakon 100 godina danas mi nemamo više nikakve vizualne iluzije. To jest, uzmite da imamo vizualnu mogućnost odlaska, da imamo ove šoje, kako se zovu, reality šoje. Prema tome, postavljati danas pitanje koja je razlika između teatra i iluzije, koja je razlika između umjetnosti i života. To je danas bespredmetno. Znači, trebalo je unijeti vlastitu estetiku, unijeti vlastitu filozofiju i poučiti se na primjeru posljednje koje je pod ovim krovom režirao, a to je bio Jean-Marie Pezanti, koji je doživio to da mu na premijeri sa pola predstave odlaze gledaoci. I onda su, ovdje pauze nema. Dakle, mudra Olja je skratila, izrezala sve što se dalo izrezati, osim Madame Pače, ne znam zašto i nju uopće ostavila s jedne strane, a s druge strane, ponavljam, unijela je svoju filozofiju, jer nema čak ni ovoga Ernsta Fischera, kamoli Heidelberga, da danas postavlja ovaj filozofska pitanja na temelju šta je vizija, šta je iluzija, šta je zbilja, šta je realno, šta nije. I na kraju dobra poruka ove predstave je da je sve izmiješano, da glumci prelaze u lice u gledaoce, i ja sam to sama sebi predstavila kao san Aljoše Karamazova. To jest, kako je onaj naslov, Pobratimstvo lica u svemiru. I to je poruka ove predstave. Dok definitivno cijeli tim zaslužuje pohvale, Hrvatsko narodno kazalište je dobilo predstavu kako se rijetko može vidjeti na sceni i sasvim drugačijeg Pirandella koji ipak ne gubi svoju bit. Knjiga Odnosi s javnošću, teorija i praksa autora profesora doktora Zorana Tomića predstavljena je i u Splitu. Riječ je o knjizi koja obrađuje profesiju odnosa s javnošću, teorije i modele odnosa s javnošću, proces upravljanja, praksu odnosa s javnošću, političke odnose s javnošću, tehnike, pravo i etiku, kao i globalne trendove. Znanstvenici s područja odnosa s javnošću slažu se da je riječ o prvom hrvatskom cjelovitom udžbeniku za odnose s javnošću.
Postoje brojne definicije odnosa s javnošću. Američka strukovna udruga odnosa s javnošću definira ih kao proces strateške komunikacije koje gradi uzajamne korisne odnose između organizacije i njenih javnosti. Odnosi s javnošću su društvena znanost koja analizira trendove, predviđa njihove posljedice, savjetuje menadžere i provodi planirane projekte akcija sa svrhom da služe organizacijskom i javnom interesu. Praktičari odnosa s javnošću planiraju, uspostavljaju i održavaju dobar glas te međusobno razumijevanje između organizacije i njenih javnosti. Neki autori pak smatraju da su odnosi s javnošću istovjetni propagandni, odnosno da i jesu propaganda demokratskog društva. Tako su stručnjaci za odnose s javnošću u prvoj polovici prošlog stoljeća uvjerili ljude da je pušenje zdravo, a žene su, prema slavnoj priči, potaknuli na pušenje nazvavši cigaretu bakljom slobode koja gori za njihovu emancipaciju i plamenom koji će do temelja spaliti patrijarhalno društvo. Brojne su pripadnice ljepšeg spola tada postale ovisne o cigaretama, a duhanska industrija je trljala ruke i zahvaljivala svojim PR stručnjacima. U informatičkom dobu poslovanje bez PR stručnjaka je nezamislivo. Na tom je tragu profesor doktor znanosti Zoran Tomić napisao knjigu Sveobuhvatno djelo na 1368 stranica, donosi cjelovit teorijski prikaz odnosa s javnošću kao struke i znanstvene discipline te 56 studija slučaja. Dakle, što je ključna filozofija ove knjige? To me svi pitaju. Ključna je filozofija da se u međuvremenu mijenja javnost i da se mijenjaju komunikacijski kanali. Dakle, javnost postaje sve više participativnija unutar sustava odlučivanja. I to je nešto što moraju shvatiti decision makeri, donositelji odluka. Dakle, javnost postaje aktivnija, participira u donošenju odluka. Uz autora knjigu su predstavili komunikacijski stručnjaci i ugledni predavači doktori znanosti Damir Jugo i Miro Radalj te Andro Krstulović Opara. Drugo izdanje knjige Odnosi s javnošću, teorija i praksa predstavljeno je kao jedan od temeljnih stručnih udžbenika namijenjen studentima odnosa s javnošću na preddiplomskim, diplomskim i poslijediplomskim doktorskim studijima, ali i praktičarima u komunikacijskoj industriji koja se mijenja iz dana u dan. Promijenili su se komunikacijski kanali. Mainstream mediji dobrim dijelom su nadogradili se unutar tog spektra novi mediji. Dakle, javnost ima mogućnost putem novih medija komunicirati sa donositeljima odluka. Bitno je da donositelji odluka, bilo to politički, bilo to nevladinih, bilo to korporativnih, shvate da javnost igra veliku ulogu, da svoje odluke prilagođavaju interesima javnosti. Profesor doktor znanosti Zoran Tomić, dekan Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru i predsjednik Bernaysovog akademskog savjeta, jedan je od vodećih regionalnih stručnjaka s područja odnosa s javnošću i političkog komuniciranja i jedini hrvatski znanstvenik koji ima vlastitu definiciju odnosa s javnošću. Među prvima je iscrpno pisao o odnosima s javnošću, a značajan trag u akademskoj i stručnoj zajednici ostavio je 2008. godine nakon objave prvog izdanja knjige Odnosi s javnošću, teorija i praksa, prvog sveobuhvatnog udžbenika koji daje teorijsko utemeljenje kombinirano s praksom u upravljanju komunikacijama na ovim prostorima. Smatra kako je svim gospodarskim i javnim akterima danas potreban stručnjak za odnose s javnošću. Koji mora razumijevati potrebe javnosti, koji mora poznavati tehnike i alate i s druge strane koji mora znati sve to predočiti u jedan prijedlog odlučivanja unutar menadžmenta nevladinog, političkog, korporativnog. U središtu ove knjige je dakle filozofija izmjene komunikacijskih kanala javnosti i u središtu ove knjige je educiran, osposobljen stručnjak za odnose s javnošću koji zna i može komunicirati otvoreno ili, kako bi mi to rekli, dvosmjerno simetrično između organizacije i njene javnosti. Svjedočili smo kako lideri naših političkih stranaka za potrebe predizbornih kampanja dovode PR stručnjake iz inozemstva, što je prema autoru potpuno nepotrebno i kontraproduktivno. Jedan od bitnih razloga zašto dovodimo ljude iz odnosa izvana je to što ne vjerujemo našim domaćim stručnjacima. Kada angažirate stručnjaka izvana, njemu treba jako puno vremena da shvati kontekst, da shvati tu javnost i oblik poruke koje treba pogoditi. Ono što oni znaju, to su tehnike i alati, to i mi već znamo, to je otvoreno, to je danas svima nama dostupno. Možemo mi s druge strane imati manje iskustva nego oni, ali mi bolje poznajemo javnost, mi bolje možemo pogoditi javnost. Ja kažem da ne gađamo javnost samo u srce, mi prije svega javnost moramo pogoditi u stomak pa onda i u srce. Promocije je u Palači Milesi u Splitu nazočila politička elita grada i županije svjesna kako će im znanje iz odnosa s javnošću uskoro biti potrebno u kampanji.
političari uvijek misle kada imaju vlast ili kad su u oporbi pa nemaju toliku potrebu za odgovornošću uzeti stvari u svoje ruke. I posljedice vidimo zapravo svi. Ponekad zbunimo ljude, ponekad zbunimo same sebe, prestajemo biti konzistentni i kada dođe frka ili panika, kako to kažu kolokvijalno naši stručnjaci u odnosima s javnošću, traže se veliki spin doktori, veliki PR-ovci i veliki stručnjaci kojima se masno naplaćuju. Opara dodaje kako bi respektiranje ove struke od strane politike donijelo boljitak svim akterima komunikacijskog procesa. Da političari žele prihvatiti ovu disciplinu odnosa s javnošću na onakav način kako bi to u ovoj knjizi, kako stoji, kako bi to zapravo trebali svi usvojiti, svima bi bilo lakše, a najviše korisnicima onoj javnosti koja nas svih sluša, gleda i trpi. Veliki je izazov sastaviti sveobuhvatan udžbenik iz područja odnosa s javnošću, a za takav je pothvat potrebno cjelovito znanje i bogato iskustvo. U 5 godina koliko je nastajala ova knjiga, autor je konzultirao čak 700 knjiga i znanstvenih radova, a što potvrđuje navođenjem više od 3000 fusnota i citata. Današnja večer rezervirana je za ljubitelje folklora. Za sat vremena u Spaladium Areni glazbeno-plesnu čaroliju Splićanima će prirediti ansambl narodnih plesova i pjesama Lado. U sklopu nadolazećeg velikog godišnjeg koncerta članovi ansambla Lado izvešće pred splitskom publikom najljepše dijelove hrvatske glazbene i plesne tradicije. Na kraj luga! Nakon punih 12 godina, istinski čuvar bogate hrvatske folklorne baštine Lado vraća se Splitu. Prvi je to nastup ansambla domaćih narodnih plesova i pjesama u velikoj dvorani Spaladium Arene. Po prvi put ulazimo u jednu veću, veliku dvoranu i to nam je iznimno velik izazov. I drago nam je da ćemo tamo moći se imati prilike predstaviti splitskoj publici. Pokazujemo jedan novi program, dobili smo pre nekoliko mjeseci jedno novo umjetničko vodstvo koje će zapravo taj program obučeno novo ruho. Produkcijsko ruho i programsko, vidjet će se koreografi iz različitih dijelova Hrvatske, imamo 2 premijere, tako da mislim da će publika zaista moći uživati. Naista pravo zadovoljstvo, reći evo imamo Ladu, poslije puno godina, ja i ne znam kada ste cijeli, ne samo za Split, nego za cijelu hrvatsku kulturu. Ne sumnjam da će biti spektakl i ja se pridružujem, dođite pogledati, to je pravi spektakl. U sklopu svog godišnjeg koncerta naziva Pokraj vode Drave, Lado će se splitskoj publici predstaviti najljepšim izvedbama bogate hrvatske glazbene i plesne tradicije. Splitska publika će ove godine moći vidjeti koreografije doktora Ivana Ivančana. Imamo 2 premijere, od toga je jedna slavonska kola Egrišće Plandovišće i imamo fragment iz Barenske svadbe, iz običaja Barenske svadbe, Kad te moji svatovi probude. Isto tako smo obnovili koreografiju Na Baniji buban bije, koja nije od svog postavljanja uopće izvođena. I obnovili smo isto tako i Podravske svate, koje su sada nešto u malom drukčijem obliku nego što su bili do sada u ansamblu Lado. Uz bogatu kolekciju narodnih nošnji iznimne vrijednosti, Lado obećaje i nezaboravnu reviju izvornog tradicijskog ruha. Ukupno će vam nastupiti 23 žene, 17 muškaraca i 14 muzičara. Kao gosti članovima ansambla Lado na pozornici pred splitskom publikom pridružit će se i članovi Kuda jedinstvo 35-minutnim programom. Pa jedinstvo će ovaj put priprema, znači ono po čemu je jedinstvo prepoznatljivo. 3 naše koreografije koje možemo reći da su simbol jedinstva i zaštitni znak jedinstva, a to su Vrličko kolo, naravno Stari splitski plesovi, Hercegovački linđo gospodina Bagora. To su koreografije s kojima je jedinstvo ostvarilo brojne nagrade diljem svijeta na pozornicama, svjetskim pozornicama i međunarodnim festivalima. Ansambl koji je star gotovo 70-ljeća nastupio je na pozornicama diljem svijeta, od Amerike do Rusije. Splitsku publiku oduševljavao je već na daskama Hrvatskog narodnog kazališta, a sada će prvi puta svoju bogatu raskoš predstaviti na velikoj pozornici Splitske arene 25. studenog. Slijede najave događanja za naredni tjedan.
Kad se Gregor sam s jednoga jutra probudio iz nemirnih snova, otkrio je kako se u krevetu pretvorio u golemog kukca. To je jedna od najslavnijih rečenica svjetske literature, njom započinje znamenita pripovjetka Franca Kafke, pripovjedača njemačkog jezičnog izričaja, inače Pražanina židovske pripadnosti, a zacijelo i najzagonetnije književne osobnosti 20. stoljeća. Kafkinu preobrazbu reži Ivana Plazibata na sceni 55 Splitskog hrvatskog narodnog kazališta možete pogledati 28., 29. i 30. studenog s početkom u 19:55. Spavati, a opet biti budan. Teško da za ovo stanje ima boljeg glazbenog uporišta i utočišta od Goldberg varijacija Johana Sebastiana Baha. To je prepoznao i ravnatelj splitskog baleta Igor Kirov kada je stvarao koreografiju za balet Na putu, kojeg u Splitskom teatru možete pogledati već u subotu 26. studenog s početkom u 19:30. Plesno, radi se o 32 duže ili kraće sličice koje nose priču, a priča je dakle nesanica, stanje koje svatko od nas poznaje i u njega ubacuje neki svoj trip. Jedni svoj život uspomene, drugi zebnju zbog budućnosti ili neke neriješene današnje probleme. Svatko ima svoju posebnu crvenu liniju i svatko na svoj način traži mir u sebi kako bi iz nesanice izašao. 17 ljudi, 17 stolica, 2 zida, 1 cilj, traganje za svojim snom. Balet započinje i završava arijama, između kojih je 30 varijacija teme čiji se ritam i tempo stalno mijenjaju. Do kraja studenog u Splitskom gradskom kazalištu Lutaka na repertuaru je pričaonica Tri praščića. GKL Split i teatar Poco Loco udružili su snage kako bi ispričali poznatu priču o Tri praščića. Ona govori o strpljivosti, upornosti i predanosti bez vremenskim vrijednostima koje će najmlađoj publici prenijeti glumci pripovjedači. To će uraditi kroz specifičan način izlaganja bajke u kojem je uz riječ jednako važna glazba, baš kao i sudjelovanje djece iz publike. Ideja Poco Loco pričanja bajki je otvorena komunikacija s publikom gdje ima mjesta i za pitanja i za sudjelovanje kroz pjesmu ili priču. Djeca koja izgube pažnju lako mogu prošetati i ponovno se vratiti, pa je predstava idealna za sve uzraste. Trajanje priče također je prilagođeno najmlađem uzrastu, njihovoj pažnji, kao i dramaturgija te sam način pripovjedanja. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste emisiju Stisak u kojoj smo vas proveli kroz neke od najzanimljivijih tema i kulturnih događanja koja su obilježila tjedan za nama. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Do idućeg Stiska, lijep pozdrav i ostanite uz Mrežu TV.